Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav, pratite vijesti televizije Jadran. Evo što izdvajamo. Blagdan je Svetog Stjepana, simbola borbe za pravdu i praštanje. Mnogi su i danas iskoristili neradni dan i uživali u blagdanskom šušuru gradom. Judo klub Solin, najuspješniji klub u Hrvatskoj. Blagdan je Svetog Stjepana, drugog dana Božića Katolička crkva prisjeća se svog mučenika. S današnjim danom počinje blagoslov obitelji, a splitsko-makarski nadbiskup Marin Barišić predvodio je euharistijsko slavlje rano jutros u samostanu Kćeri Božje ljubavi na splitskom Marijanu. Posebno svečano bilo je na Sustipanu, gdje je nadbiskup Barišić u crkvi Svetog Stjepana predvodio svetu misu i pozvao sve vjernike na opraštanje. Blagdan je Svetoga Stjepana. Za neke je to tek drugi dan Božića koje koriste za odmor i izležavanje ispred televizora i uživanje u božićnim delicijama. Međutim, za vjernike je to dan kada se slavi prvomučenika. Blagdan Svetog Stjepana, prvomučenika u Katoličkoj crkvi, slavi se 26. prosinca, drugog dana Božića i državni je praznik u Republici Hrvatskoj i brojnim drugim državama. Na današnji se dan slavi novi početak, a običaj je da se odlazi čestitati Božić rodbini, prijateljima i susjedima. Sveti Stjepan, prvi kršćanski mučenik, bio je jedan od 7 đakona izabranih u počecima crkve. Danas je Sveti Stjepan simbol oprosta i borbe protiv nepravde. Što za vas znači Sveti Stjepan? To je za mene dan kada sam s obitelji, kada jedan od rijetkih trenutaka kad možemo biti svi skupa, kao i Božić i Božićni blagdani. Sveti Stjepan, ako i svi drugi sveci. A kako provodite ovaj dan? A tek sam se probudio. Imate li namjeru obići svoje prijatelje, rodbinu, čestitati Božić, inače to običaj? Božo i čestitaj. A bio je jadnika Isus. Sveti Stjepan je bio prvomučenik i bio je jako milostiv i činio je dobra djela. Svake godine dođem ovdje, živim sama, a inače sam ateista, ali dođem ovdje jer sam kao dijete živjela ovdje u Mejama. Puno je mojih uspomena i ponese me odavde radost i blagoslov ovih ljudi kad vidi njihova nasmiješena lica puna dobrote. Ovima Stjepanima želim sretan imendan i to je to. Kako Stjepan na grčkom jeziku znači kruna i vijenac, u Stjepane i ostale varijante tog imena danas imendan slave i krunoslavi i krunoslave. Nakon dva dana bogate trpeze, Spličani su blagdanske stolove zamijenili onima na rivi i pred galerijom Umjetina, gdje je za sve željne zabave jutros bila i svirka uživo. Broje li Spličani kalorije ili se neopterećeno prepuštaju delicijama, provjerila je naša ekipa. Nakon tihe noći, jedno od tiših jutra ovih blagdana svanulo je u gradu pod Marijanom, no već oko podneva, bez obzira na sive oblake koje su se nadvili, željni družanja u najljepše doba godine i danas su Spličani izašli na ulice svoga grada. Kućni dnevni boravak zamijenili su onim drugim na otvorenom na splitskoj rivi. Dok se uz prvu jutarnju kavu prepričava što se sve blagovalo, čini se da je za sada prepuštanje gastro užicima ipak prevladalo nad savjetima nutricionista. Kilogramima ćemo, čini se, razmišljati tek u 2018. Jeste li se nauživali blagdanske trpeze? Jesam, slatkiša, najviše. A pazili se pritom na kalorije ili razmišljate ne, o tom? Ne, uživam. Slijedi nam još i doček nove godine, Silvestrovo, znamo što nas sve bude na stolu, ili namjeravate i dalje uživati bez da razmišljate? Normalno. Pa normalno, ja volim slatke stvari i u tome uživam. Ma ne štedimo. Dan nakon se počne štediti. A to je familijarno, to ne može biti drugčije. I to, a trpeza, trpeza, ko trpeza, uvijek mora biti bogata i obilata za nas Spličane, drugčije ne može to biti. Jel pazite na kalorije ikada, ne, kako ovih dana? Ne pazimo u ovom momentu, ova tri dana. A poslije ćemo paziti, poslije ove godine. Tako uvijek govorimo i svake godine, znate. Ovu godinu ćemo ovako, pa ćemo onako, pa poslije ove godine. Na dijetu, ali nema od te dijete ništa. Vidi se po kilima, 90 i ništa kil. Krasno.
Jeste se nauživali blagdanske trpeze? Ne, vodim računa o tome. Najviše me zeza slatko. Imate neki plan dijete nakon dočeka nove godine? A da, naravno, imam plan upisati fitness program. Malo da stopimo kalorije. Veselo, uz kuhanje, druženje, smijeh, a i plač, jer neko je dobio veći poklon, neko manji poklon i nek prođe ovo i neka svima želimo sve najbolje zdravlja, veselja, druženja, raspoloženja i što drugo reći. I svako dobro. Recite mi samo još jednu stvar, da li pazite na kalorije ovih dana? Ne. To ćemo ovo poslije nove godine. Čokolada, mafina, svi čokoladica. A jel možemo toga jesti koliko nam god srce želi ili isto moramo malo pripaziti? Pa malo pripaziti. Pazimo na slatkiše da se ne udebljamo. Kad su vaši za stolom jeli broje kalorije? Ne, nikad. A i nisu, tako su, premršavi su pa im dobro dođu kalorije. A meni onda da ih dobro nahrani, naravno najdraže mi je ako jedu to što sam skuhala. Nikad ne brojim kalorije. Jeli smo uobičajeno, malo bogatiji ručak i proveli smo se sa obitelji. Uz radosnu atmosferu. A živahno je bilo i ovoga jutra za one željne dobre svirke na ovogodišnjoj In Splitskoj advent lokaciji na kućicama pred Galerijom umjetnina. Živa svirka, miomirisi viranih blagdanskih delicija i prigodnih pića, Splićane doslovno po svim vremenskim uvjetima mame do popularnih kućica. Obližni đardin idealan je za šetnju s djecom i po koju fotografiju za uspomenu na Adventu Splitu 2017. U susret najluđoj noći u godini, u Splitu je poprilično ludo i cijelog Adventa. Ovogodišnja zimska adventura u Trogiru od prvog dana bilježi veliku posjetu Trogirana i gostiju. Pokazala se kao pun pogodak za građane željne da grad oživi i u zimskim mjesecima. Advent je vrijeme kada se najviše vesele mališani koje je u Trogiru posjetio i djed Božićnjak. U Trogiru spektakl za mališane. Djed Božićnjak je stigao i to baš onako kako samo on umije. Doletio je na saonicama ravno na trg pred Kneževim dvorom s vrećom punom darova. Za mališane je ovo omiljeno doba godine, a u Trogiru su se potrudili da im ovaj advent doista bude nezaboravan. Svi koji su se našli na trgu Ivana Pavla II. Na dočeku djeda Božićnjaka uživali su i u predstavi. Pogledat ćemo predstavu studija Suncokret, koje je godišnje doba najljepše. Dakle, predstava koja je stvarno oduševila na stotine brakovih tisuće djece diljem Hrvatske. Mi smo već treću godinu u Trogiru ovdje i svaki put nas zovu i ovom jubilom 190. mjesto u Hrvatskoj na kojem smo nastupali, dakle brojna sela, pobornih gradovi, tako da smo sretni da smo danas u ovo predblagdansko ozračje baš u Trogiru. Blagdansko ozračje, kako ćeš proslaviti ti i provesti ti? Ja ću biti sa obitelji jer bilo je turbulentno. Mi smo prošle godine 70.000 km po cijeloj Hrvatskoj, dakle bilo je vrlo naporno, ali sada je vrijeme, ovih 10 dana se malo odmorimo i da počnemo realizirati našu četvrtu predstavu, tako je se povući na Hvar i na Mjeru pisati novi lutkarski muzikal. Evo, Mucalo, želim tebi i tvojima sve najbolje da u miru i blagostanju proslavite ove blagdane. A ja vama i vašim gledateljima sve najbolje. Trogirski gradonačelnik Ante Bilić i sam je česti gost zimske adventure. Pa je, evo, i danas je veselo na trgu, danas dolazi Djed Mraz nakon što smo imali Svetu Lucu i Svetog Nikolu i uveselit će naše najmlađe Trogirane sa prigodnim poklonima. Evo, ja ću u ime svih mališana, ali nas nešto malo stariji, zaželjeti gradu Trogiru i vama osobno sve najbolje za blagdane. Pa hvala, ja želim svim gledateljima i svojim sugrađanima i sretan Božić, sretnu novu godinu i u novoj godini puno uspjeha, a najviše sreće i zdravlja. Zimska adventura se nastavlja sve do 6. siječnja. Ako još uvijek niste posjetili, toplo preporučujemo. Ove godine Trogir će imati organizirana dva dočeka nove godine, jedan u ponoć, a drugi u podne. Narodnu kuću slikara Emanuela Vidovića na Šperunu u Velom Varošu postavljen je spomen vijenac povodom 147. obljetnice njegova rođenja.
Poznati hrvatski slikar Emanuel Vidović rođen je na Badnjak 24. prosinca 1870. godine. Kao i svake godine, tako je i ovaj tradicionalno muzej grada Splita, u čijem je sastavu galerije Emanuel Vidović, svečano obilježio 147. godišnjicu rođenja znamenitog hrvatskog slikara. Sljedeće godine organizira se i velika izložba. Zajedno, ja ne znam da li i gospodin Vidović to zna, zajedno sa umjetničkim paviljonom iz Zagreba organiziramo za sljedeću godinu veliku izložbu povodom 65. godišnjice od kad Vidovića više nema među nama, koja će se održati u Zagrebu i u Splitu. Znači, jako smo sretni radi toga, jako smo sretni što na taj način možemo u tome svemu sudjelovati. Djelatnicima Muzeja grada Splita pridružili su se i članovi likovne udruge Emanuel Vidović, kao i nasljednici poznatog umjetnika. Drago mi je da Zagreb i Split organiziraju izložbu koja će biti u Splitu i u Zagrebu za 65. godišnjicu, ali još će mi biti draže ako se 2020. kada je 150 godina rođenja Emanuela Vidovića, organizira jedna izložba, na primjer, govorio sam i sa gospodinom Zidićem, na primjer u Veneciji ili u Beču. Na taj način, smatra Emanuelov unuk, Hrvatska bi pokazala bogatstvo koje ima, a s druge strane odala bi se čast i njegovom djedu koji je sa 17 godina upisao akademiju u Veneciji, ali je napustio kako bi slikao vedute venecijanskih kanala, lagune i razne druge motive iz ribarskih naselja. Obitelj ovog poznatog umjetnika zadovoljna je brigom grada i muzeja koji su prepoznali njegovu vrijednost. Postoji muzej, postoji park i mogu reći da je Split prepoznao vrijednost Vidovića. Vidović je posljednjih godina radio u postelji ili na slonjaču svega što se sjetio, Trogira, Splita pa i mjesta svog školovanja. Potkraj života naslikao je mrtvu prirodu sa satom, jednu od njegovih najljepših slika. Gornja Podstrana najstarije je od 5 naselja u općini Podstrana. Nekada je to bio centar cijele općine, a danas je prava turistička oaza. Općina je u proračunu pripremila sredstva za rješavanje problema s vodom, a lijepa vijest je da radovi kreću kroz godinu dana. Do 50. godina prošlog stoljeća Gornja Podstrana bila je glavno naselje na prostoru današnje općine i najveći dio stanovništva živio je podno Peruna. Danas u Gornjoj Podstrani živi oko 150 stanovnika, no sa turističke strane gledišta Gornja Podstrana je biser cijele općine. Stoga je izgradnja vodovoda prijeko potrebna. To je turistička oaza, tako da sve gori, bolje su vam cijene gore nego dolje na moru i ona će se revitalizirati, krenuti naprijed u onom trenutku kad dovedete i komunalnu infrastrukturu i vodu i struju i kanalizaciju, znači struju imamo riješenu. Asfaltirali smo ceste, stavili smo javnu rasvjetu, to je ono što smo već sad mogli napraviti, ali bez vode nema budućnosti. Još kada je preuzeo mjesto načelnika, Bartulović je obećao kako će se taj problem srediti. Sredstva u novom proračunu su osigurana, a za vodovod u Gornjoj Podstrani izdvojeno je malo više od 4 miliona kuna. Sredstva u proračunu, kao što sam spomenuo, kad sam pričao o proračunu, su osigurana u iznosu od 4 miliona 700 tisuća kuna. Ishođena lokacijska, napravljena parcelacija, sve postupak izvlaštenja vlasnika zemljišta gdje se treba napraviti vodosprema od 400 kubika vode sa određenom pumpom. Sukladno tome, kad se to riješi imovinsko pravno, mi smo kompletnu dokumentaciju doveli do građevinske dozvole. Kroz 12 mjeseci ili prvi ćemo predati za građevinsku, ali ne možemo dobiti pravomoćnost dok ne riješimo imovinsko pravno. Tijekom sljedeće godine, kada se riješe imovinsko pravni odnosi, krenulo bi se u izgradnju vodovoda. Taj projekt bi se radio, vjerojatno bi trebao godinu i pol dana, znači nije mali zahvat jer treba napraviti vodospremu i treba napraviti još jedan dio vodovoda od nekih 700 metara. Znači sad čekamo da ishodimo dokumentaciju paralelno s tim. Drugi projekt sa još jednom vodospremom koji smo aplicirali na EU fondove, znači sa prvim projektom i vodospremom od 400 litara, od 400 kubika, mi bi imali 4 litre u sekundi u Gornje Podstrani. A sa drugim projektom koji smo također aplicirali preko fondova Europske unije, napravila bi se još jedna vodosprema u Gornjoj Podstrani, to bi se sve uvezalo i tada bi bio pritisak vode, znači 10 litara u sekundi. Znači napravili jedno kvalitetno trajno rješenje ne za danas, nego za sljedeće 50 godina. Nedavno se u Gornjoj Podstrani obnovila crkvica bezgrešnog začeća Blažene Djevice Marije. Rekonstruiranje stare crkvice pod Noperu trajalo je 4 godine.
Crkvena baština na tom području je izražena i obnovom tih crkvica nastoji se povratiti sve više Podstranaca u najstariji dio općine. Obnovljene su sve crkvice u zadnjih nekoliko godina i Blažene Marije Djevice u Gornjoj Podstrani i crkvica Svetog Fabijana i crkvica gori na crkvica Svetog Jure, crkvica Gospod Sviti, taj dio. Znači, što se tiče naše kulturne, povijesne, vjerske, hrvatske baštine, smo dosta dobro obnovili i mjerni smo, rekao bi ja, za sljedećih 50 ili 100 godina. Imamo još nekoliko manjih zahvata u Stržancu, kod crkve Gospe, znači oko crkvice Gospe u Svici. To je jedan trg koji sad u dogovoru sa župnikom uređujemo. Dobili smo sve suglasnosti konzervatora. Gdje god vi zakopate, treba vam suglasnost konzervatora, ali napravili smo izvedbeni projekt. Dobio je sve suglasnosti, ovjerenje i sukladno toga, tome sad će struka sada na struci i na izvođačima da naprave taj dio. Tako će se kroz narednu godinu konačno riješiti pitanje vodovoda u Gornjoj Podstrani, a na području cijele općine nastavit će se obnavljati sakralni objekti koji će poput stare crkvice u Gornjoj Podstrani zasjati u novom ruhu. Svečanom dodjelom nagrada Suncokret ruralnog turizma Hrvatske u Zagrebu je završena akcija ocjenjivanja najboljih programa i projekata u ruralnom turizmu. Među nagrađenima u kategoriji ruralno-turističke manifestacije posebno priznanje za tradicijsku manifestaciju dobila je Nostalgija. Osmi dani tradicije i ekoetno sajam Kaštela 2017. Nagradu je primila direktorica turističke zajednice grada Kaštela Nada Maršić. Suncokretom ruralnog turizma promoviraju se tradicijski sadržaj, povezuju se najznačajniji projekti, proizvođači, događaji i zanimljivosti, te se uz očuvanje izvornosti stvaraju novi proizvodi ruralnog turizma. Najboljima su uručene zlatne, srebrne, brončane plakete i posebna priznanja u 7 kategorija. Među nagrađanima u kategoriji ruralno-turističke manifestacije posebno priznanje za tradicijsku manifestaciju dobila je Nostalgija. Osmi dani tradicije je ekoetno sajam Kaštela 2017. A nagradu je primila direktorica turističke zajednice grada Kaštela Nada Maršić. Danas stvarno možemo biti vrlo zadovoljni da vidimo koji su sve ljudi danas došli da dobiju ne samo nagrade nego da se svi skupa podružimo, jer ruralni turizam je sigurno jedna od velikih nada Republike Hrvatske u razvoju turizma, a mi u Splitsko-dalmatinskoj županiji imamo ruralni turizam i u Dalmatinskoj Zagori i na otocima i razvijamo ga sigurno zadnjih 20 godina. Ono što je bitno naglasiti, u zadnje vrijeme u Imotskom području je stvarno jedan veliki bum ruralnog turizma i nadam se da će se to još više proširiti na ostale dijelove naše županije. A mi kao turistička zajednica i Splitsko-dalmatinska županija već godinama radimo edukacije, a sama županija i financijski potiče upravo one koje se bave ruralnim turizmom. Turističke manifestacije su jako bitne kako bi gostima prezentirali običaje i tradiciju kraja u koju dolaze, te kako bi upotpunili ponudu. Pa evo, naše osmo izdanje Nostalgije revije tradicijske nošnje i obrtništva je ekoetno sajam ove godine 2017. je prepoznat i dobili smo jedno posebno priznanje od udruge Selo, dakle za posebni doprinos razvoju ruralnog turizma. Svečanosti dodjele nazočila i Željka Perdić, idejni začetnik i realizator manifestacije, predsjednica udruge za promicanje kvalitete života, kulturnih vrijednosti i baštine Šušur. Udruga s turističkom zajednicom pod pokroviteljstvom grada Kaštela, županije Splitsko-dalmatinske i njene turističke zajednice već 8 godina kroz ovu manifestaciju uspješno promovira bogatstvo nematerijalne kulturne baštine Kaštela i Hrvatske. Kako ste sami rekli, ova naša revija je tradicionalna, a cilj nam je već godinama kroz nju promovirati sve ono što je tradicionalno u Kaštelima i u Hrvatskoj, u prvom redu tradicijske nošnje, izradu tradicijskih nošnji, ali isto tako izradu moderne odjeće koja ima elemente neke značajke tradicijske nošnje. Naravno, sve je popraćeno pjesmom i plesom, tradicijskim svakako, i na ekoetno sajmu koji ide zajedno sa ovom revijom, dvodnevnom ili trodnevnom, zavisi, ove godine je bila trodnevna, je naravno gastro ponuda. Na natječaj je do ljeta pristiglo 130 prijava iz 18 županija, a pred komisijom koja je odlučivala o najboljima, ni ove godine nije bio lagan zadatak.
Pa prije svega ponosna sam na sve te ljude koji rade. Ne bi mi mogli ništa napraviti da nije entuzijazma, volje i želje kod njih samih. Pa krenuli smo čak i prije 25 godina, 20 od osnivanja udruge. Sjećam se mali pomaka, tu i tamo nekog registriranog turističkog seljačkog gospodarstva. Sad je već gotovo cijela Hrvatska prepoznaje ruralni turizam, njegove posebne oblike i sve više mikrodestinacija upravo u ruralnom turizmu. Dodjeli nagrada je nazočio i ministar turizma Gari Cappelli, koji je istaknuo zadovoljstvo što je donesen novi zakon o pružanju usluga u turizmu, kojim će se otvoriti vrata turizma za brojne dionike ruralnih područja. A turistička zajednica Splitsko-dalmatinske županije ove godine se doista ima čime podičiti. Lijepe vijesti stižu iz Sinja. Udruga Srma kroz cijelu će 2018. godinu provoditi projekte kojim će pružati socijalne usluge u Cetinskoj krajini pod nazivom Treća dob u sridu. Riječ je o projektu koji će tijekom 2018. godine pružati više socijalnih usluga u Sinju i Cetinskoj krajini s ciljem smanjenja socijalne isključenosti starijih osoba. Za kvalitetu života stariji će provoditi razne socijalne usluge u lokalnoj zajednici, pomoć u kući, psihološko informiranje i savjetovanje starijih, uključivanje starijih u volontiranje, kreativne radionice, socijalnu samoposlugu grada Sinja, aktivnosti lokalnih dionika, informiranje javnosti u javnim akcijama. Projekt će pružati socijalne usluge za ciljanu skupinu, starije osobe koje žive u samačkim kućanstvima i u blizini nemaju djecu ili skrbnika, osobe težeg narušenog zdravstvenog stanja i nisko socijalnog ekonomskog statusa, osobe u riziku od socijalne isključenosti i siromaštva. Korisnici će poboljšati svoj položaj, smanjiti ili ublažiti siromaštvo i socijalnu isključenost, povećati kvalitetu života i zaštititi svoja prava. Projekt će pružati podršku i pomoć starijima i da i dalje nastave živjeti u vlastitom domu uz podršku obitelji i lokalne socijalne infrastrukture, uz dostojanstvo i poštovanje njihovih prava i želja. Za informiranje javnosti radit će se na socijalnoj uključenosti starijih kroz volontiranje u 5 volonterskih programa za seniore, zatim će se motivirati stariji da provode aktivniju starost kroz tiskanje letaka o mogućnostima uključivanja starijih u volontiranje i aktivnosti u lokalnim udrugama, online predstavljanje udruga za starije kroz razgovore sa članovima i korisnicima. U psihološkom savjetovalištu psihologinja će jednom tjedno osobno pružati psihološku pomoć i savjete za starije, ostalim danima telefonom, a održat će se i 6 edukativnih predavanja o psihičkom zdravlju starijih osoba. Tiskat će se i informativno-edukativni letak Starost bez nasilja, kojim se želi dati podrška starijim osobama kod zaštite njihova dostojanstva i prava na starost bez nasilja. Kroz javne akcije obilježit će se važni međunarodni dani s ciljem podizanja javne svijesti o razini ugroženosti starijih osoba i potrebe da se svi uključe u stvaranje dobrih uvjeta za lijepu i ispunjenu starost. Judo klub Solin najuspješniji je hrvatski klub u 2017. godini sa 280 osvojenih medalja. Tim povodom klub je posjetila i naša ekipa. Solinjanima se ove godine trud i rad isplatio. U svoj su grad donijeli brojne medalje, čak 95 zlatnih. S nastupa na 4 kontinenta kući su ponijeli 71 srebrnu medalju i 114 brončanih. Glavni klubski trener koji je ujedno i trener hrvatske reprezentacije Dragan Crnov postignut im je i više nego zadovoljan. Pa godina je bila stvarno jako uspješna za judo klub Solin. Imali smo 9 zlata na prvenstvima Hrvatske, još uz to moramo pridodati i jedno još 15 medalja srebra, bronci. Ukupno smo trenutno najbolji klub u Hrvatskoj. Imamo evropsko zlato i 6 medalja na evropskim kupovima. Cijela godina je bila izuzetno naporna, sa naša 2 vozila klubska smo prešli preko 100.000 km. U jednoj godini 160 dana smo bili na putu i stvarno smo jako ponosni na ovo što smo uspjeli izgurati ovu godinu. Jedan mali solinski klub postigao je zapažene rezultate. Ne samo da je najbolji klub u Hrvatskoj, nego je jedan od najboljih u ovom dijelu Europe. Iza njih su 4 tjedna bazičnih priprema, ali tu nije kraj. Ovih se dana pakiraju koferi i pripreme se nastavljaju izvan granica Lijepe naše. Imamo
pripreme u Crnoj Gori tjedan dana, nakon toga u Splitu, u Kaštelima točnije, i onda idemo u Austriju. Tako je jedno 3 tjedna priprema specifičnih baš za judo, i nakon toga kreću ponovo Evropski kupovi, nova sezona gdje ćemo pokušati ostvariti normu u odlazak na Olimpijadu mladih koja se održava svake 4 godine, i sljedeće godine je u Buenos Airesu, i nadam se da će među tim sportašima koji će predstavljati Hrvatsku biti i džudašica naša Ana Viktorija Puljiz. Ana Viktorija Puljiz izuzetno je uspješna mlada džudašica. Samo ove godine osvojila je 4 zlata na prvenstvima Hrvatske i 4 medalje na europskim kupovima, a na svjetskoj ranking ljestvici trenutno je na 3. mjestu. Pa godina je počela pa ok rezultatima, mislim nisam bila baš najzadovoljnija, no sve nekako me vuklo to europsko i nekako na europskom mi se i sve vratilo. Bila sam onako pod velikim šokom što sam to uopće osvojila, zato što nekako nije mi dolazilo do glave. Ova skromna Solinjanka učenica je 2. razreda gimnazije Vladimir Nazor, a o svojim rezultatima ne voli puno govoriti. Pa od malena sam počela sa državnima, tako da sada imam državne medalje zlatne u 4 uzrasta, i ove godine sam dobila 4 medalje sa europskih kupova i sa europskog prvenstva. U ovom sportu potrebno je puno odricanja, ali ova mlada i uspješna Solinjanka odlično usklađuje školske i sportske obveze. Pa kod obitelji najbitnije da imate nekakvu podršku, što hvala Bogu imam stvarno. Što se tiče škole, stvarno i tu imam podršku, onako nikome ne tlači što se tiče izostajanja, tako da stvarno su mi izašli u susret i uz raspored uspijem sve, stvarno nije mi problem. Iako je judo izuzetno popularan sport u svijetu, u Hrvatskoj su ipak popularni neki drugi sportovi. U klubu trenutno trenira 165 djece. Ana Viktorija Puljiz savjetuje svima da se okušaju u ovom sportu. Evo i razloga. A za upisati judo, to je stvarno super sport što se tiče i nekakvog fizičkog poboljšanja tijela, ali je i odličan sport jer se stvarno naučiš kako se ponašati kao pravi čovjek, kao čovjek sa stvarno koji je moralan, i tako da stvarno odrasteš u bolju osobu. Tu on spada među zlatne sportove na olimpijskim igrama, znači to nismo mi donijeli takav zaključak, nego Međunarodni olimpijski odbor. Znači judo je jako popularan, međutim kod nas je trenutno ti sportovi sa loptom su najpopularniji, što je meni sasvim jasno, i meni je drago da djeca treniraju bilo šta, kakav god bija sport, bitno je da su u sportu, da se zaokupe pored škole sa još nečim. Međutim, evo mi svi koji dođu na judo budu jako zadovoljni, roditelji i djeca, tako da evo zato je došlo do to nekog većeg broja, nadam se da će se i povećavati. Solinske džudaše ništa manje zahtjevna od 2017. ne očekuje nova 2018. godina. U veljači ih čeka prvenstvo Hrvatske za kadete i seniore, potom europski kup u Italiji. Kadeti će na europsko prvenstvo u lipnju, a onda pred kraj godine Olimpijada mladih. I za kraj prisjetimo se najvažnijih vijesti dana. Blagdan je Svetog Stjepana, simbola borbe za pravdu i praštanje. Mnogi su i danas iskoristili neradni dan i uživali u blagdanskom šušuru gradom. Judo klub Solin, najuspješniji klub u Hrvatskoj. Poštovani gledatelji, pratili ste vijesti. Ostanite i dalje uz program Televizije Jadran. Srdačan pozdrav!